Stanje zgrade osnovne škole Dragojle Jarnević u Karlovcu lošije je od očekivanog. Pokazalo se to već na početku konstruktivno cjelovite i energetske obnove koja upravo traje. Ovo je jedan od najvećih izazova trenutno koji smo imali do sada. Zbog toga što je najkompleksniji. Mislim, i raditi rekonstrukciju starog objekta je puno teže nego raditi sve ispočetka novo. Vi imate napravljenu projektnu dokumentaciju, uđete unutra sa radovima i uvijek postoji iznenađenje. Trenutno, kao što možete vidjeti, smo na radovima demontaže, radimo iskope ispod podne ploče prizemlja, znači radi se na ojačanju temelja i ziđa. Postavljena je toranska dizalica, kao što vidite, postavljena nam je skela, znači generalno smo još sada u demontažama i krećemo s ojačanjima temelja zidova. Sve stropne ploče, znači zidovi i temelji su u puno lošijem stanju nego što smo očekivali, čak i nekakve dimenzije. Makar smo prije, znači u tijeku projektiranja su se radili istražni radovi, međutim s obzirom da je škola bila u funkciji, znači nisu se mogle otvoriti sve učionice, znači tu je došlo do značajnih razlika. Za građevinarce to neće predstavljati veliki problem. Tehnički lagano, znači bit će malo više betoniranja, malo više ojačanja, to je to. Ova karlovačka škola pod zaštitom je Ministarstva kulture, pa se radovi izvode i pod nadzorom konzervatora. Za sad nije bilo značajnijih nalaza. Trenutno na zgradi više nema starog krova, a uskoro neće biti niti jednog stropa. Unutrašnjost škole bit će u cijelosti promijenjena. Sami objekt će ostati u istim gabaritima kao što je bio i prije, ali rekla bih da je samo to. Vanjska ovojnica će ostati samo od objekta. Unutra su sve uklonjeni svi stropovi, znači pregradni zidovi, uklonjeno je krovište, ići će novo krovište, tako da bude iskorišten tavanski prostor što prije nije bio za učionice kako bi nakon nove cjelokupne obnove sami objekt mogao, odnosno učenici, preći u cjelovitu nastavu. Jednosmjenska nastava bit će u modernom okruženju. Sve učionice dobit će svoje kabinete, kuhinja će biti sa blagovodnicom onako kakva treba biti za cjelovitu nastavu. Toplinski će biti izoliran objekt iznutra, ne smijemo izvana zbog toga što se radi o objektu pod zaštitom. Objekt će biti klimatiziran, sa unutarnje strane tamo dvorišne će biti izgrađeno evakuacijsko stubište zbog toga što će sad djeca sva biti u istoj smjeni, znači biti će veći broj korisnika u isto vrijeme, pa unutarnje stubišta nisu dovoljna da zadovoljavaju u slučaju evakuacije. Isto tako biti će sa dvorišne strane izgrađeno i dizalo. S tehničke strane obnova je apsolutno opravdana. Vrijednost radova na Dragojli veća je od 800 milijuna i 700 tisuća eura, a obnova bi trebala završiti krajem iduće 2025. godine.